budu plinski. Ne, Hrvatska će za rat s Rusijom i spremajte se, svi idete u vojnike. Dakle, to je bilo jučer, danas molimo za izuzeće. Dakle, ti ljudi su bez glave i bez stražnice. To kako vode državu, dakle, jučer nisu htjeli dopustiti da sleti nekakav avion i pokupi to malo ruščadi što ima u Zagrebu koje smo potjerali, ok, 20 ljudi, ali sad pokazujemo da smo ovisni o Rusiji.